našem jeziku. Na hrvatskom. Vojkaće. Koju si mislio, koju si izabrao? Krušku? Ne. Zrnce sreće. Jednom, kad sam dječak bio godine 63. imao sam malo zrno, čudotvorno zrnce sreće. Stvarno ne bih reći znao ko mi ga je tada dao. Živio sam sa tim zrncem manjim i od zrnca maka i bio sam sretniji od svih vršnjaka. Sve je bilo puno sreće. Na sve strane sunce, cvijeće. Ali jednog tužnog dana, posle neke duge kiše, ja osjetih tugo moja da mi zrnca nema više. I odjednom sve potamnje, sve poče da biva crnje. Nesta divne čarolije mjesto cvijeća duče trnje. Nemah čime bol da blažim, pođoh tužan da ga tražim. Obišao sam mnoga mjesta, 93. 6. Tražio sam zrnce milo, ali ga nigdje nije bilo. Samo nekad sjajem svojim bljesnu da znam da postoji. Sve sam dalje od početka i put mi je stalno kraći, ali još ga tražim. Možda ću ga nekad naći. Hvala. Ja.